Ta tema u Saboru, dakle, strategija borbe protiv korupcije. Dakle, moram biti jasno, HDZ pod broj 1 i u HDZ-u postoji jako velik broj ljudi, članova koji su pošteni, koji teško prolaze kroz život, noseći ponosno svoj križ, jednako kao što činite vi i ja i svi ovi ljudi iza mene. Međutim, žalosna je činjenica da HDZ ima predsjednika i nažalost koji je naš predsjednik vlade, koji nema dovoljno časti i poštenja izaći pred narod, koji nema dovoljno liderskih sposobnosti izaći, preuzeti odgovornost i rasteretiti te poštene ljude i reći: ljudi, pogriješili smo. Nismo bili dobri u datim okolnostima, pogriješili smo, uzeli smo nešto što nam ne pripada, ispričavamo se u ime onih koji su to počinili, to nismo mi, ali naši članovi jesu, popravit ćemo se i idemo dalje nekim sasvim drugim smjerom. To je nešto što bi napravio svaki normalan, pravi lider, svaki pošten čovjek. Nažalost, gospodin Andrej Plenković to ne može napraviti, jer da bi čovjek to napravio, on prvo mora osjetiti da je počinio grijeh, on mora imati osjećaj odgovornosti za sebe i za okruženje u kojem se nalazi. Na kraju krajeva on mora htjeti dobro. Čovjek koji to nema, on nije u stanju preuzeti odgovornost na ovakav način. Jasno vam je da, nažalost, HDZ sa ovakvim vodstvom u 30 godina nije uspio promijeniti ovu situaciju. Definitivno je neće promijeniti ni sa ovom strategijom. Postoji jedna zanimljiva sintagma ili teza koja govori da ukoliko puno pričate o nečemu ili puno pišete o nečemu, obično jako malo napravite po tom pitanju. To je ono što je ova strategija, to je ono što HDZ pokušava napraviti. Dakle, minimum odgovornosti, časti bi bilo kada bi gospodin Andrej Plenković izašao pred sve nas, jednako kako zna izaći pred nas i pozvati se na jedno puno dalje vrijeme i puno jednu dalju osobu kada govori o predsjedniku doktoru Franji Tuđmanu, pa se poziva na njega i onda mu paše nasljeđe HDZ-a. Međutim, kad mu puno sličniji gospodin, govorim o Ivi Sanaderu, u puno bližem vremenu ne odgovara, e onda odjednom se odriče nasljeđa HDZ-a. Nažalost, HDZ ima takvo vodstvo, po meni je to jedna politika koja ne priliči ni jednom normalnom čovjeku, to naprosto nije naš svjetonazor, ali o tom nek razmišljaju članovi HDZ-a i kakvog predsjednika imaju. Što se tiče skrbi o hrvatskoj državi i hrvatskom narodu, ukoliko ne promijenimo ovaj način vladanja gdje smo praktično doveli lisicu u kokošinjac da nam čuva kokoši, to je ono što radi koruptivna hobotnica pod ravnanjem i budnim okom Hrvatske demokratske zajednice i Andreja Plenkovića.